30 godina, protokol ima svoje zadaće kad gdje u kojem trenutku stoji. Mislim da je to sve ok, nisam osjetio nekakvu težinu ili kako već prezentirate da su kamere zabilježene. Pa ne, gledali smo onaj vaš govor tijela što se kaže i vidjeli smo da baš nema neke komunikacije. Jeste li uopće... Pa čujte, ja vam inače ne volim plesa sentiš ljudima, tako niko to. Kakav je odnos između vas i predsjednika nakon svih ovih otvorenih otrovnih strelica nazvat ću ih koje ste izmijenili protokol? Isto za mene strelice, za mene je to bilo iznošenje činjenica na osnovu nekoliko postavljenih tema u javnosti koje sam ja osjećao potrebu zbog Hrvatske vojske, zbog načelnika glavnog stožera, zbog kompletnog protokola da se iznesu jasno van, jer one nisu bile korektno iznešene, to smo i pokazali ljudima i to je za mene zatvorena tema. Sutra ćemo imati najavljeni sastanak u Pantovčaku. Ono što je bila moja zamolba pre predsjedniku nas da se ona ispoštovati, a to je da ti sastanci u buduće događaju pismenim putem sa jasnim dnevnim redom, odnosno s jasnim zapisnikom, tako da jednostavno tome imamo i zabilješku, tako da oko toga više ne bi bilo nepoznatice. Isto tako sam rekao da ja nisam odgojen tako da komentiram predsjednika države, mislim da to nije pristojno, prije svega sudske strane, on je izabran jednim legitimnim putem, kao što sam ja izabran legitimnim putem da budem ministar obrane, on može o tome imati svoje mišljenje kao što ja mogu imati o njemu i o njegovom radu. Ono što mogu komentirati, a to su najedno političke teme, kao što recimo vi ste imali situaciju jučer gdje je oporba za moga kolegu člana vlade, ministra Ćorića, ide u opoziv kao ministra zbog tri stvari. Jedna je jedan odnos sa Draganom Kovačevićem prilikom njegovog imenovanja, drugi je vezan za projekt Krš Pađene, treća je tema vezana za tri teme i rekao ovako: Dragan Kovačević izabran kada je Zoran Milanović bio premijer, ima i nekakav prijateljski odnos. Kada bih rekao da je projekt Pađene započeo 2012. i 2013. godine, znači za mandata Zorana Milanovića, kada bih rekao da je Zoran Milanović isto bio u tom klubu, onda ja ne znam da li to znači da će oporba pokrenuti opoziv Milanovića. Znači to su sad teme koje se trebaju komentirati. I to mogu komentirati, to nije ureda predsjednika. Ono što će biti naša tema, to je modernizacija vojske, ono što će biti naša tema, to je upravljanje ljudskim kadrovima. Znamo da imamo dio koji je ispred nas, koji je vezan u dugoročan plan razvoja i to je jedno. Ja ću na tom uvijek korektno se odnositi i poštivati ulogu predsjednika, poštivati one zakonske odredbe koje izgleda zakon iz obrane, ali dnevne političke teme mogu komentirati. To, da li će nekome smetati ili ne, tu ja ne mogu ništa. Da, možemo očekivati sutra povišene tonove možda na sastavu? Pa ja nisam tip koji inače galami, ja nisam ni primijetio da je on. Sad, čujte, opet uloga predsjednika je u zakonu obrane jedna, uloga ministra druga, načelnika glavnog stožera je treća. Na taj način mi moramo funkcionirati. Sada, to je s ciljem razvoja Hrvatske vojske. Ja sam rekao da nikada ne smije se dopustiti da Hrvatska vojska ide na nekakvu marginu, da služi kao politički poligon. Ja imam svoje političko opredjeljenje, znači opredjeljen sam, nisam ograničen. Ajmo razgovarati o temama. Slažem da čovjek može imati svoje viđenje, svoj kut gledanja, neka iznese argumente, ja ću svoje i ponaćam zajedničko rješenje koje je najbolje za Hrvatsku vojsku. Samo to može biti cilj. Danas je u Saboru rebalans ste sačuvali ste not, ali proračun za